Mi smo od uvijek bile nerazdvojene. Ja sam bila mlađa, gledala sam je dječjim očima i divila se njenoj neustrašivosti, hrabrosti, otvorenosti. No onda, jednog dana, moja priča o savršenoj sestri rasplinula se poput mjehurića. Moja sestra boluje od anoreksije i bulimije. Tada se sve razrušilo. Krenula sam u potragu za onima koji su dijelili istu tajnu. Jednostavno, hrana mi je postala neprijatelj. Ja sam osjećala zapravo zadovoljstvo kada sam bila gladna. Pobjegneš jednostavno u tu općenitost tako da ne razmišljaš o drugim stvarima koje te više muče. Skužila sam ono, znaš, neću nikad sama izaći van iz toga. I tek kad sam otvorila taj prozor da ja tražim podršku, onda su se stvari počele dešavati. Hraniti svoje tijelo, to znači održavati svoje tijelo na životu. I to sve znači željeti živjeti. A ja to nisam htjela kroz anoreksiju, ja sam samo htjela nestati. To je bio moj vapaj za tim da ono ponovno pronađem sebe.